Sandžak. Ako me ikada iz ovog grada protjeraju, neću se moći zaljubiti u drugi. Iako negdje daleko samu sebe izgubim, Sandžaku, molim te, mislima uz mene budi. Koliko god drugi budu lijepi, uvijek će nedostajati duši toplina, jer ništa drugo zagrijati srce neće kao što griju nas trenuci u hamamima. Nigdje drugde ne postoji veza kao što se s nama Amiraga druži. On je uz nas vijekovima, zato Sandžaku uvijek ruku mi pruži. Miris domovine će me prožimati u tuđini, porediti ga sa nečim drugim ne mogu. Gdje god da stanem, ispod nogu će mi bedem biti, gledat ću tuđinu, a Sandžak ću vidjeti. Ako me ikada iz ovog grada protjeraju, neću ih kleti niti moliti da me vrate. Dovoljno si učinio da me tvoj sjaj i toplina uvijek prate.